Svi idemo u ovu zajedničku inicijativu oko saborskog istražnog povjerenstva vezano za utvrđivanje mogućih nepravilnosti u poslijeratnoj obnovi kuća, stanova i zgrada javnih namjena na području Republike Hrvatske. Najavili smo još prošli tjedan da ćemo usuglasiti tekst. Taj tekst vjerujem da ste sada dobili. Usuglasili smo taj tekst i danas ćemo predati u saborsku proceduru znači prijedlog za osnivanje ovog istražnog povjerenstva. Taj prijedlog su potpisali svih 8 oporbenih klubova te dvoje nezavisnih zastupnika, to su zastupnica Peović i zastupnik Način. Tako da što se tiče oporbe, to je gotovo cijela oporba. Mi u svakom slučaju očekujemo od HDZ-a i vladajuće većine da podrži osnivanje ovog istražnog povjerenstva, budući da su i sami rekli da žele da se to istraži, budući da su sami rekli da žele da se to rasvijetli, budući da su rekli da se tu nema što skrivati, tako da ne vidimo nikakav problem da se krene u to. A s druge strane, da podsjetim da upravo župan Žinić, čije eto svaki dan otkrijamo novu državnu nekretninu koju koristi bespravno i besplatno, bio na čelu te poslijeratne obnove. Mi tražimo da se to istraži upravo u Saboru, budući da će tamo onda ta, ajmo reći, istraga parlamentarna biti javna, moći će pratiti cijela javnost. Na taj način preko ovog alata možemo dobiti sve dokumente koje tražimo, budući da prema Zakonu o istražnim povjerenstvima sva državna tijela su dužna istražnom povjerenstvu dati sve dokumente koje tražimo pod prijetnjom novčanih kazni i kazni zatvora. Isto tako svi su se dužni odazvati na poziv pred saborsko istražno povjerenstvo. Mi smo u ovom tekstu, kao što možete vidjeti, ja neću sad čitati ove ciljeve i koga bi se ove institucije zvali i nekako najavili koje bi to bile institucije, koje bi to bili ljudi. I želimo da se što prije krene sa ovim, sa radom istražnog povjerenstva, kako bi se što prije rasvijetlile sve činjenice i zbog sustavnih potencijalnih nepravilnosti, prije nego što krenemo u novu obnovu, nakon ovog potresa 29. prosinca u Sisačko-moslavačkoj županiji, Karlovačkoj županiji i Zagrebačkoj županiji, ali isto tako i onu obnovu koja još uvijek nije počela nakon 22. ožujka i potresa koji se tada dogodio. S druge strane, isto tako želimo proširiti cilj ovog istražnog povjerenstva na poslijeratnu obnovu svih 150 nešto tisuća objekata i u drugim dijelovima Hrvatske, budući da se u velikom broju slučaja radi o objektima koji su isto tako na trusnom području i nadamo se da i potencijalno su na neki način rizični u slučaju nekakvih novih prirodnih katastrofa kao što su potresi. Za nas 3 su cilja u radu istražnog povjerenstva. Prvo, jasno i ne treba bježati od toga da se utvrdi odgovornost za one koji su odgovorni za propuste kojih je evidentno bilo tijekom poslijeratne obnove. Drugi, da osiguramo da se takvi propusti koji su se događali ne ponove sada u ovoj obnovi koja je pred nama. I treći, ali ne manje važno, da provjerimo što je sa objektima koji su bili predmet poslijeratne obnove, ali ne na potresom pogođenom području. I Dubrovnik i Knin rizični su da udari novi potres, kao što se u povijesti tamo već događa. Želimo biti sigurni da ljudi koji na tim područjima žive u obnovljenim nekretninama mogu mirno otići na počinak, znajući da ako i kod njih dođe do ovakve katastrofe, njihove se kuće neće srušiti.